Dobar dan svima, evo, hvala vam na lijepom uvodu, hvala na pozivu. Zapravo odluka je bila poprilično jednostavna. Prošle godine smo se odlučili zajedno sa Storijem i udrugom Pink Life, dakle, obojati, recimo to tako, listopad u rozu, tako da eto, ta odluka je prirodno došla i da to napravimo i ove godine, s obzirom na super rezultate, s obzirom na super odaziv koji smo imali prošle godine. Drago nam je što su se također i naši partneri, dugogodišnji partneri u radu odlučili pomoći. Dakle, u prvom redu tu možemo spomenuti tvrtke poput Magdisa, Neve, Aurora kozmetike, Atlantika i tako dalje, koje ćete imati prilike i dodatno poznati i na eventu koji ste i sami najavili. Tako da mi se samo nadamo da će i ove godine ova akcija biti prepoznata od strane naših kupaca, dakle još nam je pozvalo sve da se odazovu, dakle da pronađu u DM-u posebno označene proizvode, možemo reći posebno izrađene proizvode koji upravo govore u prilog ovoj aktivnosti. Evo, gospođo Zrinka, vaš rad na Institutu za tumore svakodnevno vas suočava s ovom temom o kojoj se nekako najviše piše i priča upravo u listopadu. Pa evo, možete li reći kakvi su zapravo trendovi među oboljelim ženama zadnjih godina? Dobar dan. Dakle, mortalitet, odnosno smrtnost od raka dojke, hvala Bogu, iz godine u godinu pada. U usporedbi s 2014. kad je preko 1000 žena te godine umrlo od te dijagnoze, prošle godine je oko 750 žena, što je ipak, ajmo reći, znatno poboljšanje. S druge strane, incidencija, dakle pojavnost, odnosno broj novo otkrivenih bolesnica iz godine u godinu raste. I tu, dakle, je u principu najbitnije naglasiti važnost primarne prevencije, jer na incidenciju, odnosno pojavnost, ne možemo utjecati ranom dijagnostikom niti liječenjem, nego samo zdravim usvajanjem zdravih životnih navika. Tu smo mi Hrvati poprilično loši. Dakle, u usporedbi s drugim europskim zemljama u vrhu smo po broju pušača, po konzumaciji alkohola, po body mass indeksu, dosta smo debeli, malo se bavimo sportom i tu evo apeliram na sve Hrvate i Hrvatice da malo misle na svoje zdravlje i da probaju koliko god to mogu utjecati na to nabrojano, jer zaista je dokazano da svi ti nabrojani čimbenici utječu, odnosno su dokazani rizični čimbenici za razvoj karcinoma dojke. Evo, ova situacija sa virusom COVID-19, koliko je to utjecalo zapravo sad na vaš rad? Dosta je utjecalo, pogotovo u doba lockdowna, odnosno terapije su i dalje, znači zračenja, kemoterapije su išle, operacije također, možda u nešto manjem opsegu, ali dijagnostika je zaista bila dosta odgađana i sad se to ipak znatnije pokrenulo. Ovo što sad sam rekla, to se odnosi na ovaj lockdown proljetni, jel? Međutim, rekla bih da sada ima i dosta žena koje zaziru od odlaska u bolnicu, da ne bi, znači, tamo se zarazile virusom i odgađaju svoje redovite dijagnostičke preglede, što može i sigurno hoće kod jednog dijela žena rezultirati kasnije otkrivenim tumorom i lošim sveukupnim rezultatima liječenja. Ali još je prerano da bismo ikakve vidjeli posljedice toga, to ćemo za 2-3 godine vidjeti kako je taj lockdown utjecao na pojavnost i mortalitet. Hvala vam. Evo, doktorice Verzoti, s vašeg aspekta, recite, djeluje li pozitivno što se upravo teme vezane uz karcinom dojke više ne stigmatiziraju, nego se ipak sad o njima piše evo i u lifestyle tiskovinama? Svakako, jer mislim da kontinuiranim razgovorom o takvim temama, da se takve teme upravo destigmatiziraju i da se ljudi prestaju distancirati od tih tema i nekako da se osvijesti od rane prevencije, od ranih pregleda, zatim način na koji se onima kojima je dijagnosticirana maligna bolest mogu nositi sa tom bolesti, da se može pomoći njihovim obiteljima, prijateljima, okolini, da se može utjecati na cijelu zajednicu koja se onda može senzibilizirati za njihovo uključivanje u društvo, za njihov povratak na posao ili na razne druge načine. Tako da
znači o bilo kojem problemu kad se razgovara je puno bolje nego da se ne razgovara i stavlja pod tepih, tako da u tom slučaju senzibilizirati javnost, senzibilizirati obitelj, senzibilizirati same te žene je, mislim, ključno. Tako da od toga da počinju sa ranim pregledom, da počinju sa samopregledima, od toga kada imaju bolest, da mogu negdje znati i imati mogućnost da se mogu nekome obratiti, kome se mogu obratiti, da mogu slobodno razgovarati. Tako da svako je osvještavanje cijelog društva, cijele zajednice iznimno bitno. To je zapravo bilo moje sljedeće pitanje, kako vi vidite društvo u kojem smjeru treba ići, ali evo rekli ste sad ovdje da je zapravo jako važno to osvještavati, pa jedino ako još imate nešto za dodati, kako bi povratak oboljelima u život bio lakši, evo, osim toga. Ne znam sad što smatrate kod povratak u život, ali da, mislim da je što društvo može napraviti, pa mislim da je od razine zdravstvenih djelatnika do razine obitelji vrlo ključna kontinuirana podrška i potpora, tako da bih tu svakako naglasila da je vrlo bitno organizirati i nekako koordinirati i implementirati neki timski rad, jer mislim da je to neizbježan dio liječenja onkoloških bolesnika, gdje će biti osim onkologa, radiologa i svih ostalih koji su uključeni baš u medicinsko liječenje same bolesti, uključiti i svu potpornu mrežu gdje je uključen i psihijatar, psiholog, socijalni radnik i sve ostalo što neki psihoonkološki dio nosi. Super, hvala vam. Evo, poštovana Nives, vi ste kao predsjednica udruge Pink Life zapravo cijelim tim putem sa oboljelima, nekako s njima to proživljavate i činite im povratak u novo normalno znatno lakšim nego da nema vas. Recite nam, evo, što vaša udruga radi i koji biste možda neki uspjeh istaknuli? Udruga Pink Life od prvog dana od kad se osnovala ima jako blizak kontakt sa oboljelim ljudima od karcinoma, ne samo ženama nego i sa muškarcima. Mi smo taj kontakt ostvarili kroz psihoterapije, odnosno kroz radionice koje provodimo unutar udruge. Ja ih uvijek nabrajam, pa ih ovaj put neću nabrajati iz jednostavnog razloga što sada te radionice vrlo teško održavamo radi koronavirusa, ali evo, hvala Bogu, laptopima, digitalnom svijetu, pa će se radionice uredno nastaviti, znači edukatori će krenuti ovih dana sa tim radionicama. Htjela bi zapravo ovim putem zahvaliti i DM-u, ne zato što gospodin Horvat sada tu sjedi i gospođa Vesna u pratnji, nego zapravo zato što su od prvog dana, dok se još nismo i poznavali, kad smo zatražili znači, pakete za dan obitelji, mi smo i bez problema dobili. Znači, reakcija je tu za suradnju. Također moram reći da u ožujku kada je bila blokada, DM je radio i nije prekinuo akciju koja se u ožujku provodila, pa smo zahvaljujući i tom novcu i svim akcijama koje su bile, jer Dane Narcisa se na primjer odgodio i taj novac je falio u budžetu, mi smo ipak uspjeli histeroskop isporučiti Petrovoj bolnici i sada ga na kredit otplaćujemo. Tako da hvala i Adria Medi, hvala i DM-u na upornosti, jer bez partnera i bez poduzeća i sponzora koje nas prate mi ne bismo nijedan onkološki odjel opremili, a danas mi je evo, kolega me izvijestio da smo na današnji dan u 3 godine onkološkim odjelima kupili stvari, znači svakome što je trebalo, u vrijednosti od 550.000 kuna. To ipak nije za malu udrugu mali novac. Definitivno. Udruga ima u planu, kada platimo taj histeroskop, a to je još vrlo malo, kupiti laparoskop koji im je potreban i aparat koji košta 400.000 kuna, kanim srušiti cijenu kod dobavljača i da kupimo ultrazvuk za zračenje
koji je na onkološkom odjelu u Petrovoj bolnici jako potreban jer ga nemaju. I evo, preporučam se svim poslovnim partnerima da nas prate u tome da oni to stvarno dobiju. Evo, toliko od mene. Super, hvala vam puno. Evo i za kraj, naša draga Ima, ne znam da li vidite, pa ću se ovako malo podići. Ovo je zapravo 9. godina od kad postoji ovaj projekt Story Pink. Pa kako vi sad iz ovog aspekta gledate na to da unatoč svemu on stoji onako jednako snažan i važan i evo kroz sve ove godine da je opstao? Moram priznati u ime cijelog Story tima da smo uistinu jako sretni što je to tako. Za početak sretni smo što smo bili prvi lifestyle tjednik koji je pokrenuo ovako jednu društveno odgovornu akciju, ali ponajviše smo sretni što upravo imamo taj kontinuitet od 9 godina gdje smo se mi unutar svemu uspjeli zadržati, znači sa ovim projektom, ja bih rekla, ne samo akcijom, kroz sve ove godine. U početku imali smo samo osvještavanje o ovoj problematici, o ovoj temi kroz naše celebrity, dakle osobe iz javnog života koje su bile na kaveru i na adekvatan način smo pratili sve te teme. Međutim, iz godine u godinu odaziv je bio sve bolji. U određenim trenucima usudila bi se reći da smo mi čak i pomicali granice i micali nekakve stigme i tabue iz društva o cijeloj toj temi, pogotovo kada mi je Ivana Popović, nažalost pokojna, jedan prekrasan moment napravila, znači sebe otkrila nakon operacije i pokazala je svoje ožiljke. Ali sve to dobiva jedan drugi nastavak cijele ove priče i konkretniju pomoć upravo kroz ovakve projekte koje imamo sa udrugom Pink Life, gdje smo mi jako sretni što rađujemo s njima, upravo zato što su vrlo transparentni u svemu onome što rade i točno se zna gdje je otišla svaka prikupljena kuna. Želim se zahvaliti IDM-u koji je već drugu godinu je prepoznao ovu cijelu našu akciju i u ovoj uistinu specifičnoj godini sa programom nastavljamo, pa čak i na Cvjetnom trgu i sa modnom revijom koja će biti zbog sigurnosnih razloga dislocirana na krov Zagrebačke hitne u Radničkoj i svi koji žele pogledati preko Story.hr će moći gledati. Tako da vjerujem da će i ona jubilarna 10. godina biti jednako dobra i da ćemo također uspjeti skupiti, ako ništa nije veselo barem za ove sve aparate koje sam sad spomenula. Najmanje.